nama je Zoran Arsenić u drugom poluvremenu utakmice s Rijekom u Gradskom vrtu i kapetan našeg prvoligaša. Zoka, veliko priznanje, čast u svakom slučaju, pa i odgovornost za svakog igrača koji ima kapetansku vrpcu ovdje kod nas u Gradskom vrtu. Pa da, sigurno da je velika čast biti kapetan kluba kao što je Osijek, pogotovo kada dolazite iz tog grada, kad ste tu od najmlađih kategorija, sigurno da je to posebno priznanje. Šteta što rezultat nije bio bolji, međutim, lagano se već Rijeka sprema u arhivu i razmišlja o Lokomotivi, jer treba razmišljati na način da se izgubljeni bodovi iz prošlog kola što prije ponovno vrate negdje u gostima. Pa da, tako je, već smo zaboravili Rijeku, to je prošlost, znamo da smo mogli bolje, svima nam je žao što nismo uspjeli bar bod uzeti, ali kao što ste rekli, idemo dalje, okrećemo se već na Lokomotivi, 100% smo već koncentrirani na tu utakmicu i nadamo se tamo puno boljem rezultatu. Sjećamo se proteklih sezona, nažalost rezultati u dvobojima s Lokomotivom su uglavnom bili negativni, međutim sigurni smo da je ovo jedan novi, drugačiji Osijek koji s pravom može računati na pozitivan rezultat u Kranjčevićevoj. Da, u zadnjih par godina baš nemamo neke pozitivne omjere s Lokomotivom. Sigurno da ćemo ih dobro analizirati kroz ovaj tjedan i da ćemo otkriti koje su im mane, koje su im prednosti, tako da ćemo se dobro pripremiti i idemo tamo isto odigrati dobru utakmicu i vidjeti da li možemo uzeti sva tri boda. Mislim da ste nakon susreta sa Rijekom ipak utjehu doživjeli nakon tog poraza u reakciji vaših navijača. Ispratili su vas pljeskom s terena i to je potvrda da su bili zadovoljni angažmanom, borbenošću i da su i oni svjesni da se ne može preko noći stvoriti momčad i kolektiv koji će sada biti odmah u jednoj seriji pobjeda u jednom nezadrživom kontinuitetu. Pa da, to nam je sigurno jedan veliki motiv, pošto proteklih godina je bilo poslije poraza ono zviždanje i to je stvarno jedna pozitivna reakcija. Ljudi su vidjeli da se nešto pomaknulo u klubu. Vidjeli su, ja mislim, i da smo dali svi stvarno sve od sebe. Ne mogu stvarno reći za nikoga da nije htio. Stvarno smo dali sve od sebe, nije išlo. Valjda će nam se vratiti negdje dalje i to je to. Bilo bi lijepo već u ponedjeljak u Zagrebu. Pa da, bilo bi super da se vrati odmah na gostovanje u Lokomotivi.